SNSD nema iskrenu namjeru da smanji PDV na osnovne životne namirnice, izjavila je član glavnog odbora SDS-a Aleksandra Pandurević. Kada smo mi iz SDS-a 2014. godine predložili izmjene i dopune zakona o PDV-u i uvođenje nulte stope PDV-a za hljeb, mlijeko i mliječne proizvode, lijekove, dječju hranu i sadni materijal, iz SNSD-a su bili protiv, osim gospodina Milorada Živkovića, koji je bio suzdržan. I tvrdili su da se stopa PDV-a može mijenjati samo na prijedlog Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, te da je to naš predizborni prijedlog. Ako već vraćaju nadležnost nad indirektnim porezima, zašto PDV ne smanje u Narodnoj skupštini ili ovim žele pokazati strancima da ipak neće vraćati nadležnosti, istakla je Pandurević.